Mao nogometni turnir Ožujskog kupa Sesvete 2012. nastavio je i u ovom izdanju svoju tradiciju. Prvo, dobrog odziva momčadi i drugo, sjajnih utakmica i poteza. Zasigurno je posle Kutije Šibica jedan od najjačih i najposjećenijih turnira, usudim se reći, i u državi Hrvatske. Ja osobno imam osjećaj, a svaki dan sam tu, da je nešto bolje nego prošle godine. Finale je donijelo dvoboj zavičajnog društva Grude i ekipe Gol Centar Pivnica Zlatni Medo. Iako smo gledali tvrdu, čvrstu utakmicu bez nekih virtuoznih poteza, puna dvorana sala sporta u Sesvetama mogla je uživati. U konačnici Gol Centar Pivnica Zlatni Medo slavilo je 4-2. Poluvrijeme je završilo 2-2, no u drugom dijelu zeleni su se pokazali čvršom momčadi, raspoloženijom, rekli bi i odmornijom, dok su momci iz Gruda na finale došli s turnira iz Križevaca. I možda ih je upravo taj nedostatak svježine koštao titule. Veliki happening u Sesvetama na popularnom malom nogometnom turniru uveličao je i prvi čovjek grada Zagreba Milan Bandić. Pa lijepo je, ja volim doći Sesvete. Me sad će zlobiti reći. Sesvete su pisar Zagreba i ovdje su dragi ljudi. Ovdje su ljudi diljen Hrvatske. Koji su došli u Zagreb i ne samo Hrvatske, nego i cijele Bosne i Hercegovine. Tamo gdje god su Hrvati živjeli, žive i vole ovaj grad i smatraju ga svojim glavnim gradom. I smatraju ga gradom po mjeri ljudi. I drago mi je da smo večera zajedno ovdje u Sesvetama. I sad će reći zlobnici, došao gradonačelnik opet po svoju izbornu bazu. Dobro, nisu to zlobnici, to su dobri ljudi. Zašto ne bi došao? A je, Sesvete jesu. Moja izborna baza kao i svih 16 drugih gradskih četvrti. Ja u Sesvetama imam puno prijatelja. U Sesvetama smo zadnjih 12,5-13 godina zajedno puno toga napravili. Sesvećani i grad Zagreb i gradonačelnik, tako će biti, uvjeren sam, i u 2013. godini. Iako Bog da zdravlja i meni malo više pameti, mogli bi Sesvećani ponovo odlučiti. Evo vidim, trofej je u vašim rukama, i jedan i drugi. A ja mislim da je zasluženo. Htio bih se zahvaliti samo organizatoru na ovako uspješnom organiziranom turniru. Poslije Kutije za mene je jedan od najjačih turnira. Ne samo u gradu, već i u Hrvatskoj. I stvarno, 40 ekipa koje su bile, to su finalisti. Kutije Šibica koje mogu biti realno svi. Ovo nam je najteži turnir do sad, jel očito se vidi umor na njima večeras, jel u 3 sata dvije utakmice odigrao baš i još ova finala nije lak posao. Da li ste zadovoljni sa osvojenim drugim mjestom? A iskreno da vam kažem, jesam. Kažemo i to, u borbi za treće mjesto slavila je ekipa TRCZ-a. Pojedinačno, najbolji strelac turnira je s 9 golova Tomislav Janječić iz Kafe Bar Edena. Najbolji igrač je Martin Bjelonić iz Gol Centra. Dok je za najboljeg i najuspješnijeg vratara izabran Marko Mikulić iz ekipe Gruda. Red je da spomenemo i naše veterane. Kod njih prvo mjesto osvojila ekipa Cafe Bar Vagabondo. Dinko Huskić je prvo ime tog dijela natjecanja, a najbolji vratar veteranski je Mario Jozić.